Podružnica promovira dvije serijske publikacije i to 12. broj znanstvenog časopisa koji je već u kontinuitetu izlazi 12 godina i povremeni prilozi za povijest Broda i okolice, čiji ćemo prvi broj danas promovirati. Danas dobijamo jedan časopis koji ide redovno svake godine, godišnjak, ali s uvijek vrijednim novim povijesnim znanstvenim prilozima. I isto tako dobijamo priloge za povijest Broda i okolice, prvi put su čini se objavljeno prije 10 godina. Zapravo dva nova izuzetna časopisa koji će osvijetliti našu lokalnu povijest i kulturu na jedan prekrasan način, kako to naš institut uvijek vrijedno i časno radi. Serijska publikacija koja je nova i koja će danas biti predstavljena je na tragu nečega što Gradska knjižnica priprema za objavu za tisak, a to su prilozi za poznavanje Broda broj 1. Izdalo ih je kulturno društvo Beristavić prije ravno 70 godina u gradu Slavonskom Brodu. Ono što je razlikuje, ovo je zapravo jedan kulturno-povijesni časopis, ovo je više povijesni, više znanstveni, sa novom metodologijom, ali nakon 70 godina grad Slavonski Brod dobio je jedan časopis koji već ima nekoga tamo davnoga, možda prethodnika svjesno ili nesvjesno, ali evo jedno veliko i krasno događanje za grad Slavonski Brod. Reći ću nekoliko riječi o zastupljenosti inozemne historiografije u časopisu Skrinja Slavonika, i to prvo preko prijevoda tekstova već ranije objavljenih u inozemnim publikacijama i drugo preko izvornih radova koje su inozemni autori pisali za Skrinju. Pregled prikaza i kritika inozemnih publikacija ovaj put bih ostavio po strani. Od ukupno do sada 251 objavljenog nečeg priloga, dakle među ocijenjenim člancima i prilozima građe, nešto je manje od 10% prijevoda. I to na prvi pogled izgleda malo. Međutim, prelistate li posljednjih 10 godišnja časopisa za suvremenu povijest, povijesnih priloga ili radova Zavoda za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu, vidjet ćete da Skrinja objavljuje daleko više prijevoda iz inozemne historiografije. U časopisu za suvremenu povijest sam tako pronašao tek nekoliko prevedenih teorijskih eseja u povijesnim prilozima i u radovima Zagrebačkog filozofskog fakulteta ništa. Idući svatko. Za razumijevanje prijevodne politike časopisa važno je pogledati dosadašnju tematsku strukturu Skrinje. Među do sada objavljenim prilozima apsolutno dominiraju oni s tematikom iz 20. stoljeća, najmanje priloga o teoriji i metodologiji pisanja povijesti, te o antici i osmanskom razdoblju. Pristižu nam radovi za 13. svezak časopisa, do danas smo opet dobili samo radove o 20. stoljeću. Zapravo najopćenitije informacije o našem časopisu Skrinja Slavonika, koji je, vjerujem, većini vas već u ovoj ili onoj formi donekle poznat. Znači, to je jedan časopis koji je specijaliziran za regionalnu ili pokrajinsku povijest. I zanimljivo je primijetiti da u hrvatskoj historiografiji i časopisnoj produkciji danas zapravo nema puno časopisa koji su se na taj način definirali. Većina povijesnih časopisa kod nas objavljuju radove iz ukupne nacionalne, pa i šire od toga, povijesti. A mi smo upravo u tom onda vidjeli jednu mogućnost i prostor da svoj časopis profiliramo na ovaj način, da se dosljedno držimo toga regionalnog kriterija, utoliko više, naravno, prije svega zato što je riječ o časopisu koje izdaje ustanova zadužena za istraživanje regionalne povijesti, ali i zato što mislimo da povijest ovoga prostora sjeveroistočne Hrvatske, odnosno ovih triju povijesnih pokrajina, Slavonije, Srijema i Baranje, zaslužuje i treba jednu takvu fokusiranu istraživačku pozornost. Naš časopis, kao i svi ostali znanstveni časopisi u humanističkom području, objavljuje, znači, prije svega znanstvene radove u raznim kategorijama, kako to već ide, znači izvorne znanstvene radove, pregledne radove, prethodna priopćenja i stručne radove. Ti radovi se na taj način kategoriziraju na osnovi recenzija. Mi uvijek radimo po dvije anonimne recenzije za svaki objavljeni rad, što u načelu garantira
kvalitetu tih, svih tih priloga. Osim toga, objavljujemo izdanja izvorne građe, prijevode o kojima ste čuli od našega tajnika i po tom objavljivanju relativno velike količine prijevoda smo pomalo atipičan časopis. Osim toga, naravno, objavljujemo i razne manje priloge kao što su nekrolozi ili in memoriam i zaslužnim povjesničarima, pogotovo onima koji su na neki način povezani sa istraživanjem povijesti ovoga dijela Hrvatske. I na kraju ono što se zove kritikama, prikazima, osvrtima, znači kratkim opisima i eventualno kritičkim primjedbama o recentnim. Zapravo ideja da pokrenemo neki čas, neki povremenik kojem bi bili objavljivani radovi koji bi na znanstveno relevantan način obrađivali različita pitanja iz povijesti, iz prošlosti Slavonsko-brodskog kraja, već dosta dugo postoji u podružnici. Evo i na kraju zapravo na neki način zgodno je ispalo da se poklopilo sa tom 70-godišnjicom onih ranijih priloga. Naša je namjera, to već smo proveli u ovom prvom svesku, a i kasnije je da obuhvatimo širok spektar tema, da objavljujemo teme iz političke, društvene, gospodarske, kulturne povijesti Slavonsko-brodskog kraja i to teme vezane uz različita vremenska razdoblja, sve počevši od antike pa do suvremenosti. Kasnije skrinje koja je više ipak usmjerena općenito na ovaj prostor Slavonije, Srijema i Baranje, prilozi su na neki način centrirani baš na Brod i njegovu najužu okolicu. Velika pažnja, to je u našoj namjeri, a i u ovom prvom svesku je tako ispalo, je da objavljujemo izvornu građu. I zapravo taj naše opredjeljenje da osim izvornih znanstvenih radova objavljujemo i građu potječe zapravo iz dva razloga. Prvo, kad jednom se građa objavi, ona postaje puno dostupnija znanstvenicima za njeno istraživanje. I znači, na neki način kad objavljujete građu, vi objavljujete nešto za puno duži period nego kad objavljujete svoj članak, svoje neke izvorno istraživanje. Jer doći će novi autori koji će to gledati na druge načine, interpretirati na druge načine, a mislim što je normalan jedan razvoj znanosti, ali ono kad objavljujete građu, to je zapravo nešto što će se moći koristiti i što će biti relevantno kroz puno duži vremenski period. A drugi razlog je što smo se odlučili da idemo i na dosta baš na to objavljivanje građe, što je građa često zanimljiva običnom čitatelju. A naš cilj nije samo, to je znanstveni časopis, znanstveno se pristupa svoj problematici, ali mi želimo baš da on bude i zapaženo širok kruga čitateljstva i da i obični ljudi nađu u njemu u tom u našim prilozima nešto zanimljivo. A baš građa često omogućuje da više osjetimo duh prošlih vremena nego baš znanstveni radovi. Znači, iako su prilozi namijenjeni u prvom redu onima koji su zainteresirani za povijest Broda i njegove okolice, to kako stručnjacima, tako jednostavno ljudima koji vole Brod i koje zanima prošlost ovog kraja, treba napomenuti da smo imali još jedan razlog za pokretanje ovog povremenika. A to je naša želja da damo jedan poticaj istraživanju lokalne povijesti, koja zapravo u hrvatskoj historiografiji općenito još nije dovoljno valorizirana. Dakle, ću vam predstaviti posljednja tri članka u našoj publikaciji. Počeo bih sa radom kolege Krešimira Škalića, profesora povijesti, znači iz osnovne škole Ivan Mažuranić u Sibinju, te iz srednje škole Matija Anton Reljković u Slavonskom Brodu. Svoj rad je naslovio utjecaj crkvenih i državnih institucija na život u ruralnim sredinama sjeveroistočne Hrvatske, na primjeru Slobodnice, 1919. do 1929. godine. Kao što vidite iz samog naslova, radi se dakle o temi zemlje lokalne povijesti, možemo reći i na mikrorazini, što postaje još i očiglednije s obzirom da je glavni fokus autora u ovome radu bio na konkretno instituciji Katoličke crkve u Slobodnici, lokalnoj župi Svetoga Marka.